Zdravo, dragi moji, dobrodošli nazad na moj kanal, veliki pozdrav. Nepravda prema Halilu Ibrahimu Džejhanu. Svake godine svijet kinematografije domaćin mnoštvu različitih ceremonija dodjele nagrada, kako bi se nagradili glumci koji daju najbolje predstave. Ove nagrade su odlična prilika da igrači budu prepoznati za svoj trud i talente. Međutim, ponekad se javljaju situacije u kojima se smatra da se ne distribuira pravedno ili da se podcjenjuju nepravedno. U ovom članku ćemo raspravljati o priči o nepravdi uvaženoj za tvrdnju i vezanoj za tvrdnju da Halil Ibrahim Džejhan nije mogao dobiti nagradu za najboljeg glumca. Tokom godina mnogi sjajni glumci dali su izvanredne predstave na vrhuncu svojih karijera, očaravajući publiku i primajući priznanja kritike. Ali, nažalost, ponekad ovi glumci nisu mogli dobiti Oscara za najbolju mušku ulogu. Jedno od najprestižnijih nagrada. Postoji mnogo primjera ove priči o nepravdi. Ali u ovom članku ćemo se fokusirati na razočarenje koje je doživio jedan Halil Ibrahim Džejhan. Kao primjer scenarija upotrijebimo ime John Smith. John Smith je godinama postao jedna od nezaobilaznih figura u svijetu kinematografije. Glumio je fascinantne uloge u mnogim nezaboravnim ulogama. Publika i kritika su ga primili sa velikom ljubavlju i poštovanjem, ali nekako svaki put nije uspio osvojiti Oscara za najboljeg glumca. Ova situacija se smatra velikom nepravdom i prema Smithu i prema njegovim lojalnim sljedbenicima. Iako je Smith osvojio mnoge nagrade tokom svoje karijere, bio je razočaran što nije osvojio Oscara. Iako mnogi smatraju da bi Oscari trebali predstavljati najbolje, s vremena na vrijeme se tvrdi da se te nagrade dodjeljuju iz političkih, ličnih ili komercijalnih razloga. Ovo može umanjiti važnost procjene stvarnih vještina i učinaka glumca. Ja sam prva mislila da će Halil dobiti ovu nagradu, ali me ova situacija zaista rastužila. Činjenica da je nagrada dodijeljena nekom koji je tek napravio prve glumačke korake navela me je da pomislim da u tom nešto zaista nije u redu. Bilo je dosta svijesti o nepravdi dodjeli Oscara. Posebno posljednjih godina publika i glumci traže veće priznanje i nagradu za filmove koji predstavljaju različite glasove i priče. Međutim, neki glumci se i dalje mogu osjećati nepravedno kada ne osvoje Oscara za najboljeg glumca. U zaključku, činjenica da Halil Ibrahim Džejhan nije mogao dobiti Oscara za najboljeg glumca, čak ni na vrhuncu svoje karijere, je situacija koja je odražavala kompleksnost i nepravde svijeta filma. Iako se u ovom članku koristi primjer John Smitha, ova priča je samo jedan primjer priče o nepravdi koju su doživjeli mnogi glumci. Učiniti procese nagrađivanja filmske industrije pravednijim i transparentnijim mogao bi biti važan korak. Veliki pozdrav!